U ovoj sezoni gledali ste preuređenje kupaonice ovog stana gdje smo stroj za rublje izbacili kako bismo osigurali više prostora u maloj kupaonici. Nastavljamo s kuhinjom gdje stroj za rublje moramo preseliti. Stara kuhinja uskoro odlazi u prošlost. Tu moramo smisliti novu, praktičnu i veselu kuhinju. Kao i svakog puta, krećemo s izmjerom početnog stanja. Klijenti nisu imali puno zahtjeva. Žele veću i moderniju kuhinju u kojoj će imati više prostora za spremanje i u koju je nužno smjestiti stroj za rublje. Kako bismo osigurali dodatan kuhinski prostor, odlučili smo zatvoriti prolaz prema hodniku, koji se ne koristi često, te još kuhinju dodatno produžiti i u dio sa blagovaonicom, čime ćemo dobiti veću i prostraniju kuhinju u obliku slova U. Nakon definiranja tlocrta, odabiru se materijali, te se finalno definiraju svi okovi koje ćemo koristiti pri izradi kuhinje po mjeri. No potrebno je definirati unutrašnjost kuhinje i dodatne elemente koje osiguravaju kvalitetu i funkcionalnost. Mladene, vidim da imate nove eksponate, super su mi. Treba mi ova LED rasvjeta za ovu kuhinju koju ću ti sad pokazati. Čekaj da, da nam malo ovo podignem, može, da lakše super. Vidimo. Dakle, evo sam prosti, samo sekundu. Evo, tu mi je sve. Znači, radi se o tri vrste Iverala. Dobro, to si već ali odabrala. Da, to sam odabrala, to te ne trebam. Trebam te sada za ovaj izlačni element, ovaj kružni, sa rotirajućom policom. Trebala bi isto tako izlačnu košaru, ali onu malu. Usku, da. I trebala bi, to smo već bili koristili, podiznu utičnicu. Utičnicu, ona, da, to se pokazala zgodna, jel? Pa sad krenimo redom. Dobro. Idemo onda prvo sa LED rasvjetom. Znači ovdje imamo jedan sustav od aluminijskih profila gdje je gore ugrađena LED rasvjeta koja osvjetljava radni prostor kuhinje, a ujedno taj sustav nam služi za pročišćivanje zidne obloge. To smo već imali, to mi je tako, super. Znači, da. Zidna obloga može biti u istoj boji kao radna ploča ili može biti staklo ili neki drugi materijal. Ali imam još dve super stvari što se tiče LED rasvjete, pa idemo to pogledati. Ajmo. Evo, sad ćemo tu vidjeti još dva noviteta kod LED rasvjete. Ovdje imamo na primjeru garderobnog kormara, ali ista stvar se može i u kuhinji. Znači, ovo je LED svjetiljka koja ima senzor na otvaranje vrata. Znači, prilikom otvaranja vrata svjetlo se automatski upali, tako da je prostor osvjetljen. Ili kad vrata zatvaramo, svjetlo super, se ugasi. A ista ta svjetiljka, postoji mogućnost i rada sa drugim senzorom, znači da se ne pali automatski, nego prolaskom ruke se LED svjetlo upali. Super. Možemo čak i malo kad ruku zadržimo, svjetlo će se, kako se to kaže, dimati ili lagano super, smanjivati. Da, znači da se malo prilagodimo intenzitet. Odlično, ja ću sad proći sve sa klijentima pa ću ti onda još javiti. Može, i sad još idemo one kutne košare i malu košaru pogledati. Od izlačnih smočnica, zaokretnih kutnih mehanizama pa sve do uskih metalnih košara omogućuju iskorištavanje svakog kutka. Otvor za vrata je zazidan, struja je razvedena i uskoro kreće montaža namještaja. Bijeli Iveral prevladava, a sami mehanizmi osiguravaju maksimalnu funkcionalnost. Bok, bok, kak ide? Bok, bok, super. Kad si gotov? Sutra je gotovo. Sutra, super. Aparati su ti došli, tu jesu. Su, čak i jučer i sudopir stigu, tako da imamo sada super. Sve. Ništa te ne sprečava da završiš, super. Tako? I ja ću samo malo pogledat, može? Slobno. Na dio iza zida postavljena je tapeta, svi elementi su montirani. Otvorene police u samoj kuhinji idealno služe za dekoracije i predmete koje svakodnevno koristimo. Montaža kuhinje je gotova, proširili smo je na dio blagovaonice, perilicu za rublje smjestili smo u kuhinju. Zidovi su obojeni perivim bojama, s tim da nam crni služi ujedno i kao školska ploča. Svjetle nijanse fronti razbijeni su žutim i sivim elementima, čime smo dobili modernu kuhinju za mladu obitelj. Dijelovi kuhinje u jarko-žutoj boji jednostavno se mogu zamijeniti i time će vlasnici u potpunosti promijeniti izgled kuhinje ako im nakon par godina dosadi.